kaži? Rekli da će biti voda kod vode. Ne, ne, treba gledati. Iskoristite priliku ovdje na stepenicama, lijepo je sunčalište. U svakom slučaju ispred katedrale. Njeguju starinski način sviranja i pjevanja na tamburama takozvanog farka. Generacije su sjeli u Madonu. Krasno je bilo čuti ovaj stih o vezovima, što nam otkriva koliko su zapravo đakovački vezovi važni stanovnicima ovoga kraja. Od Đakova prema Našicama. Kad krenete prema Drenju. Prema Drenju, da, doćemo i do Drenja, jel? Da, evo, tu su znači tipične te šokačke nošnje Đakovštine. Evo, upravo možemo vidjeti prikaz dijela toga ivanjskoga običaja. I posebno moram evo istaknuti i skrenuti vam pažnju na njihova oglavlja, ženska oglavlja. Da, zapregar Josip Kovačević. Zatim, desele stavljaju stari Nikanovci.